Nekad najteža stvar nije da oprostiš, nego da naučiš živjeti s onim što se ne može promijeniti. Jer ponekad, Amiki, voliš nekoga tko ne zna kako se voli. Oprost nije zaborav, nije brisanje boli. To je kad odlučiš ne nositi tu težinu više, čak i ako ti je dušu iscijepalo. Voljeti nekog tko ne zna voljeti znači svakodnevno gasiti vlastitu svjetlost, da bi netko drugi mogao ostati u tami. Neki ljudi odu kao da ništa nije bilo, a ti ostaneš s uspomenama koje ne znaš gdje staviti. Ožiljak koji nitko ne vidi, a svakog dana ga osjećaš. Ali i to prođe. I učiš da nisi ti bio premalo, nego su oni bili nespremni za tvoju dubinu.